U posljednja 24 sata Hrvatska broji 3056 pozitivnih na koronavirus. Preminule su 43 osobe. Bivši premijer nepravomoćno osuđen na 8 godina zatvora u aferi Fimi Media. Mali interes za skijališta. Mnogi će zbog epidemije zimu prezimiti kod kuće. Dragi gledatelji, dobar vam dan na početku vijesti. U posljednja 24 sata u Dubrovačko-neretvanskoj županiji zabilježeno je novih 50 slučajeva zaraze koronavirusom. Za 25 osoba utvrđena je epidemiološka veza. Oporavljene su 33 osobe. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirana je 51 osoba pozitivna na koronavirus. 10 bolesnika zahtjeva intenzivnu skrb, 6 bolesnika je na respiratoru, 4 su na invazivnoj ventilaciji. U samoizolaciji je 1114 osoba. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 3056 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te broj aktivnih slučajeva ukupno 16746. Među njima je 1620 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga na respiratoru 179 pacijenata. Preminule su 43 osobe. U samoizolaciji u Hrvatskoj je trenutno 38585 osoba. Svi vidimo što se događa u našem susjedstvu. Situacija u Hrvatskoj nije tako loša, ali je ozbiljna. Ako želimo izbjeći daljnje pooštravanje mjera, a ja vjerujem da to svi želimo, jedino je rješenje osobna odgovornost. Mi vjerujemo da to možemo postići zajedničkim naporom i sadašnjim mjerama i prije svega odgovornim ponašanjem. Učenici i djelatnici Dubrovačke pomorske škole od danas su se prebacili na online nastavu. Nastavu uživo naravno svi više vole, ali sa online nastavom već imaju iskustva. Ovo i onako tek privremeno, ističe ravnatelj. Pojavilo nam se par slučajeva među nastavnicima, pozitivnih nastavnika i nešto slučajeva gdje se pojavila temperatura, pa nismo htjeli čekati da provjerimo je li to ili su neki drugi oblici virusa nekog drugog. U dogovoru sa epidemiološkom službom i sa osnivačem županijom smo onako iz predostrožnosti odlučili na ovaj tjedan preći u onaj oblik nastave. Tako da djeca će raditi online, nastavnici će držati nastavu online preko Microsoft Teams platforme i do 23.11. do ponedjeljka kada se vraćamo redovno u školu na nastavu. Objavljena je nepravomoćna presuda u ponovljenom suđenju bivšem hrvatskom premijeru Ivi Sanaderu. Nepravomoćna presuda objavljena je i njegovim nekadašnjim suradnicima, ali i HDZ-u kao prvoj stranci optuženoj za korupciju zbog izvlačenja novca preko marketinške agencije Fimi Media. Ivo Sanader, Mladen Barišić, Branka Pavošević krivi su, a HDZ je odgovoran. Sanader je dobio 8 godina zatvora, a uračunava mu se vrijeme provedeno u istražnom zatvoru. HDZ je odgovoran što je od 2005. do 2009. kaznenim djelima Sanadera i Pavošević pribavio sebi dobit od 14,6 milijuna kuna. HDZ-u je određena novčana kazna od 3,5 milijuna kuna, te mu se oduzima imovinska korist od 14,7 milijuna kuna ostvarena kaznenim djelima. Ja se nadam da je pravda stigla, a ništa drugo. Ali to je malo veća klika koja i dan danas još drma Hrvatsku. Pa mogli bi to svi onaj, jednostavno tako se obogati 8 godina i eto, što ćemo raditi nego kasnije onda uživati poslije toga kad oslužimo kaznu. Mogu vam reći da je sve naš zakon ko harmonika. To ja tvrdim, kao 81 godinu života imam iskustva. Zakon je nepravda, nije pravda, ni poštenje, sam naš zakon, molim lijepo. Ne znam je li se radi o pravomoćnoj ili nepravomoćnoj presudi. Vi kao što znate, ja prezirem sve one koji se bave korupcijskim radnjama. Iza svake korupcijske radnje stoji ime i prezime. Dakle, ne postoji kolektivna politička odgovornost nikoga, nego postoji odgovornost onoga koji u datom trenutku obnaša određenu dužnost i tu dužnost zloupotrijebio. Dakle, osuđujem bilo kakve čini, bez obzira od koga dolazi. Mi smo svjedoci da i u našem gradu su postojale osobe koje su zloupotrijebile svoje položaje ovlast, koji su gradske novce koristile za osobne potrebe i koje su pravomoćno osuđene zbog toga. Dakle,
nulta stopa tolerancije na korupciju i koruptivne radnje. Završena je šetnica Nika i Meda Pucića. Obnovom je šetnica proširena, uređena, te su postavljena nova rasvjetna tijela i klupe. U obnovu je potrošeno 4,8 milijuna kuna. Gradonačelnik Mato Franković sa suradnicima obišao je i treće novoizgrađeno parkiralište u Novoj Mokošici, koje sad ima 63 parkirališna mjesta. Kraj radnog tjedna obilježili su obilasci gradonačelnika Mata Frankovića i njegovih suradnika po završenim projektima. Prva je na redu bila proširena šetnica Nika i Meda Pucića. Dakle, naglasio bih riječ od nekih 250 metara tog uskog dijela, gdje je rađeno proširenje šetnice. Dakle, sad imamo jedinstvenu širinu od 240 cm plus širina ograde. Između ostalog, tu smo naišli na problem da smo morali nastaviti sa izradom vodovodne cijevi, koja nije bila izvedena, kao i glavni dovodni kabel struje spušten sa stupova u zemlju. Dakle, cijela šetnica je napravljeno je parterno uređenje, nova podloga koja je brušena, nova ograda, javna rasvjeta, klupe, hortikulturno uređenje. Gradonačelnik je uređenje ove šetnice obećavao tijekom svoje prve kandidature. Drugi put sam uistinu i završio u svom mandatu šetnicu, što je bilo iznimno bitno ne samo za stanovnike Lapada, nego za građane cijelog grada, obzirom da je ovo šetnica koja je uistinu popularna među svim našim sugrađanima. I konačno smo dobili uistinu jednu lijepu reprezentativnu šetnicu s kojom se možemo itekako pohvaliti. Vrijednost radova je 4,8 milijuna kuna. Danas se obilazilo novo parkiralište u Mokošici, koja već dugo vremena ima problema s parkirnim mjestima. 63 nova parking mjesta, investicija vrijedna nešto više od 2,5 milijuna kuna. Uz ovaj parking su napravljene i skale koje povezuju ovaj dio Mokošice sa drugim dijelom, tako da je samim tim riješena i ova komunikacijsko pitanje. Prije su ljudi puno više trebali i puno veću dionicu trebali raditi da bi došli i do trgovine i do škole. U posljednjih godinu dana Mokošica je dobila nešto više od 200 parkirnih mjesta, no to još uvijek nije dovoljno, tako da su budućnosti na ovom području planira još investicija. Obilasci gradilišta i završenih projekata laste su koje najavljuju skore lokalne izbore. Pa naravno da je, uvijek je. Ali to je nešto pozitivno u predizbornoj taktici, jedino da kad budu vodili političari ne pokažu samo onaj dio koji je završen, nego da to stvarno i završe. Pa evo, ovo su napravili, ovo je bio znači predizborni pa su napravili, a sad što dalje, ne znam baš, sad nas je malo i korona zaustavila, pa mislim da će se puno manje raditi nego što jest. A naravno, to svak bude govoriti najljepše svoj program u životu, što ono će najbolje za Hrvatsku i bilo za koju državu. Pa evo, na što se napravilo, što se tiče šetnice, predivna je. Meni je predivna. Sa klupicama, sa onim svim što su učinili uz more, sve vidim da ima puno mladih žena, beba, svi se šetaju. Šetnica je prelijepa, jedino se sad stvarno mora riješiti onaj problem rukohvata, jer na mjestima nema, a na mjestima su uništeni zbog vjerovatno vremenskih prilika i tako. Kako se mnogi vesele ljetnom odmoru, isto tako vesele se i zimskom odmaranju i snježnim radostima. Provjerili smo hoće li Hrvati i ove godine, unatoč korona krizi, ali i financijskoj krizi, ići na odmore tijekom zime. Mnogi Hrvati će, što zbog epidemiološke, a što zbog financijske situacije, ove godine preskočiti zimovanje. Pa da budem iskrena, prijašnje godine bila sam na zimovanju, jer sam inače iz druge zemlje, iz Rusije, pa išla bi tamo kod svojih, ali ove godine, nažalost, nikako. Em nema letova, em nema para. Ove godine vjerovatno nećemo nigdje ići, a nismo ni prijašnjih godina baš nešto vele išli. Tako da, evo, situacija je takva, pa mislim da je bolje ostati doma. Star sam, zato čuvam noge. No, ima i onih koji ne odustaju. Idem planirano sa ekipom, u prvom mjesecu idemo na Kupres, ne bojim se korone, nadam se dobroj zabavi i vrhunskom skijanju. Hrvatima su zadnjih godina najzanimljivija austrijska, zatim talijanska, pa slovenska skijališta. U odnosu na prošlu godinu, broj rezervacija nije ni blizu lanjskom. Upita ima, rezervacija nema, nažalost
svjesni smo svi situaciju u kojoj se nalazimo, neizvjesnost situaciji. U Austriji, Italiji, Sloveniji vlada lockdown, policijski sati, shodno tome hoteli su zatvoreni. Cijene su na razini lanjskih, no domaćini pristaju na povrat novca u slučaju više sile i to sve do dana prije planiranog polaska na skijanje. Ako će granice biti blokirane, ako će biti epidemija, ako će biti obavezna karantena, u tom slučaju Palma vraća 95% iznosa nazad strankama, 5% zadržava se kao administrativno manipulativan trošak. Dva osnovna problema svih koji žele na skijanje su povrat novca i samoizolacija po povratku. Postoje jasni uvjeti za svaku rezervaciju, ali ponavljam, to je sad, za sad je to sve irelevantno obzirom na ove brojke zaraženih i obzirom na činjenicu da vam recimo vi kad uplatite nekako skijanje, može se desiti da nekakva zemlja, ne znam, Francuska, Italija, zatvori granice ili slično ili proglasi Hrvatsku crvenom zonom i onda zapravo se pada u vodu. Tako da je stvarno teško bilo što reći. Upravo zato mnogi će se već u startu oprostiti od zimskih radosti i radije prezimiti kod kuće. U nedostatku posla, materijalna oskudica sve više dolazi do izražaja. No, još uvijek ima dobrih ljudi koji su spremni pomoći onima u potrebi i dati ono što mogu. Svjedoči tome, naša današnja gošća emisije na dnevnoj bazi, administratorica Facebook grupe Pomoć za Dubrovčane, Vesna Tadić. Ipak ima nas 7.500 i kad bi ono samo nekako razbili tu barijeru, ne trebamo, mi smo ovako, takvi smo mi ljudi. Mi radije nećemo sudjelovati, ako se ne možemo iskazati. Ali nema tu iskazivanja, jer ovdje nije bit nikakav u iskazivanju i ko je koliko dao, koliko je koliko donio, nego jednostavno voljela bi da se taj broj poveća sa manjim iznosima donacija, hrane, ali da jednostavno nas se poveća i onda bi to tim ljudima kudi kamo više značilo. Reprizu emisije na dnevnoj bazi možete pratiti u našem programu od 21 sat, ali i na našem YouTube kanalu ili na Facebooku. A Dubrovnik je izgrađen na potresno najaktivnijem području u Hrvatskoj. Jedini je hrvatski grad koji je obojan crvenom bojom na seizmičkoj karti, što znači da mu prijete najjači potresi. Provjerili smo kako bi jedan takav potres izdržala Dubrovačka današnja gradnja. Činjenica je kako se potres može dogoditi bilo kad i bilo gdje. Nažalost, njegovu razornu moć osjetili su mnogi gradovi u 2020. među njima i Zagreb. Potres je prije njega srušio albanski Drač. Tlo često podrhtava oko Dubrovnika, koji je crvena hrvatska seizmička točka. Čujem da je Dubrovnik stvarno na situaciji da bude problem ako dođe do potresa. Živim u staroj kući na Konalu, koja je onako puna duha i one lijepe starinskog osjećaja, nisam zaštitila ničim. Onakva trešnja kao što je bila 1667. godine bi sigurno razorila grad. Neki manji, mislim da ne, jer ipak su napravili asanaciju svih zgrada i moju zgradu gdje živim, ođe u gradu. Za ovod obnovu grada Dubrovnika o rekonstrukciji građevinske baštine brine već 40 godina, a u tom poslu misli se naravno i na potrese. To radimo na način da ugrađujemo zatege od nehrđajućeg čelika koje se onda kasnije kad su ugrađene dodatno natežu i tvore jedan prsten okolo cijelog objekta. Ti prsteni se postavljaju onda zatim u svim razinama međukatnih konstrukcija kako bi ga držale na okupu. Zašto je Dubrovnik u crvenom kada je u potresima riječ, znanost već odavno zna. To je tako zato jer je u području južnog Jadrana najveća brzina podvlačenja jadranske mikroploče pod eurazijsku ploču. I zbog toga nastaju najjače deformacije, najviše se energije gomila pa se i javljaju najjači potresi. Ova saznanja kao i česte trešnje promijenile su navike kada je riječ i o novogradnji. Znači automatski ide i više željeza kad to prenesemo na što to znači u projektiranju. Onda te konstrukcije moraju biti čvršće, a da bude čvršće normalno da onda ide u principu više željeza. Iako ne možemo odrediti kada će nas potres pogoditi, sam način prilagodbe pomaže nam da što bolje sačuvamo ono što imamo. Zgrade, no najprije ljudske živote.
Danas je petak 13. za one praznovjerne ne baš najsretniji dan. Ali ovaj petak 13. zajedno sa svim ostalim pecima 13. ne mogu biti konkurencija ovoj 2020. godini epidemije, financijske krize i potresa. Sablasnost petka 13. vuče porijeklo iz Biblije. Tvrdi se da je taj dan nesretan jer je Isus bio žrtvovan na petak, a na posljednjoj večeri bilo ih je 13, s tim da je upravo izdajnik Juda bio 13. Petak 13. ima puno prazno vrijeme oko tega petak 13. Nekoga smatra jako negativnim, ali u stvari on je jako pozitivan dan. Zato što to 13. u stvari smrt i uskrsnuća. Prvo u 13. ima broj 1 i broj 3. Jedan su novi početci, a tri je komunikacija. Ona slika jedna u tarotu broj 13, to je kostur koji se diže iz groba i mete sve iza tebe. On se uzdiže, to su novi početki, to su smrt i uskrsnuće. Nešto novo se događa. Petak 13. dan kada se svijet trese od straha i lošeg predosjećaja. Naravno, na filmu, ali i kod onih praznovjernih. Ne vjerujem u petak 13. vjerojatno, ali u karmu vjerujem, jer kako god da se ponašamo, ako se ponašamo dobro prema drugima, drugi će se tako ponašati prema nama, ako se ponašamo ružno prema drugima, tako će se oni prema nama i to je jednostavno tako. Ništa, u ništa ne vjerujem, jedino u Milorada Pupovca. Nema pravila i nema dokaza kako je petak 13. zaista nesretniji dan od drugih dana. Uglavnom bude nesretan onima koji su izabrali da im bude nesretan. Iz sporta nastavlja se prva hrvatska malo nogometna liga. U petom kolu danas u Gospino polje dolazi aktualni hrvatski prvak Olmisum. U centru pažnje ovih dana bili su mini vatreni, koji se ipak nisu uspjeli plasirati na svjetsku smotru 2021. S reprezentativnih obveza u skver se vratio i vratar Zoran Primić. Nisam ja sumnjao u Zorano branjenje, samo jako mi je žao i ne mogu nikako prežaliti rezultat i to što se nije otišlo na svjetsko prvenstvo. No sada je pozornost ponovno na najjačem razredu futsal natjecanja u Hrvatskoj. Skver je sezonu startao vrlo dobro. U 4 odigrane utakmice ostvarili su 3 pobjede i 1 poraz, što ih je dovelo na drugo mjesto tablice, a na prvom je upravo večerašnji protivnik i aktualni prvak Olmisum. Skver i Olmisum sastali su se prije manje od mjesec dana u sklopu Kupa Hrvatske. Pobjeda je pripala Omišanima, no Skveru se na igri nije moglo zamjeriti. Ja sam siguran da ovi naši mladići će dati 100% od sebe. Ekipa Olmisuma je izraziti favorit, ne treba se tu zavaravati, ne treba nas zavaravati rezultat u kupu, ali 40 minuta na terenu, pa ko će koga, vidjet ćemo. Cijelo prošlo kolo bilo je otkazano zbog koronavirusa, što je malo zaustavilo proces treniranja. Ne smijemo se na to vaditi, ekipa Olmisuma je dan prije nas, 8-9 igrača je bilo u samoizolaciji i oni su se tek vratili nedavno treninzima, tako da isto nam je. Publike i dalje nema, no prijenosa će biti na kanalu Arena Sport od 20 sati. Detaljan izvještaj večerašnje utakmice možete pronaći na Libero portalu. Planetarno popularna utrka NASCAR stiže ovog vikenda na grobnika hrvatske boje, branit će naš automobilski as Niko Pulić. Utrka je ovo koja se trebala održati u Češkoj, no organizatori su se odlučili na epidemiološki sigurniju lokaciju u ovom trenutku. Na grobničkom asfaltu jurit će 22 automobila iz cijelog svijeta. No nije NASCAR jedino veliko natjecanje koje će ugostiti Hrvatska. Iduće godine treba obistići i VRC. Košarkaške obveze ovog vikenda imat će i dubrovački predstavnici. Košarkaši Dubrovnika u sklopu 6. kola prve muške lige sutra od 16 sati u Gospinom polju ugošćuju košarkaše Sesveta. Dubrovčani su za sada u prvoj muškoj ligi upisali 2 pobjede i 1 poraz, dok Sesvete imaju 2 utakmice više, no ukupno 4 poraza i 1 pobjedu. Utakmica će se igrati bez prisustva publike. A košarkašice Raguze gostovaće u nedjelju u Zadru. Dubrovkinje su ove sezone u premijer ženskoj ligi ostvarile 3 pobjede od 3 odigrane utakmice, dok Zadar i dalje ne zna za bodove. Utakmica se igra od 17 sati. Kao i svakog dana, dnevne informacije i najave događanja donosi Libertas Info.
Zbog potrebe redovnog održavanja trafostanice Adriatic, bez napona će u ponedjeljak u vremenskom periodu od 8.30 do 11 sati biti Masariko put broj 2 i broj 4 do broja 16. Radovi na niskonaponskoj mreži u Župi Dubrovačkoj u ulicama put doktora Ante Starčevića od 80 do 82, od 99 do 108a i put za Petraču od 1 do 15, koji su bili planirani za danas, odgađaju se za ponedjeljak 16.11. u vremenu od 8 do 15 sati. Zbog potrebe održavanja trafostanice Hladnica, bez napona će u utorak u vremenskom periodu od 8.30 do 11 sati biti ulice Augusta Šenoje od 1 do 9, Iva Vojnovića od 49 do 91, Janjinska od 5 do 16, Komajska od 1 do 7, od Borova od 1 do 22, Lichtensteinov put 40, od Svetog Mihajla od 13 do 39, Petra Hektorovića od 1 do 18, te Petra Preradovića od 1 do 10. Predstava Prosidba prema tekstu Antona Pavlova Čehova na rasporedu je večeras u kazalištu Marina Držića od 20 sati. Dežurna je ljekarna Gruž. U 5 dana studenog inspektori civilne zaštite obavili su više od 27.000 nadzora i naplatili veliki broj kazni. O kojem se iznosu radi donose Poslovne minute. Inspektori civilne zaštite od 5. do 10. studenoga proveli su 27.167 nadzora provođenja epidemioloških mjera u poslovnim objektima. Izdali su 1.126 upozorenja, ali i 24 prekršajna naloga u iznosu od 640.000 kuna. Nadzor je proveden među poslovnim subjektima, noćnim klubovima, kafićima i drugdje. Državna tajnica MUP-a Terezija Gras dodala je da su državne intervencijske postrojbe civilne zaštite u zadnjih 7 dana postavile ukupno 14 kontejnera i 9 šatora za potrebe medicinskih ustanova i ustanova socijalne skrbi u cijeloj Hrvatskoj, te da je ravnateljstvo od zadnje sjednice vlade izdalo 19 tona zaštitne opreme. Apelirala je na građane da i dalje izbjegavaju veća obiteljska druženja na kojima se mogu zateći asimptomatske osobe, kao i one s blagim simptomima, nesvjesne da doprinose širenju zaraze. Facebook se već neko vrijeme bavi uvođenjem poruka koje nakon nekog vremena nestaju iz razgovora. Sada slijedi još jedan korak prema privatnosti. Iz Facebooka su više puta tijekom proteklih godina naglasili kako će veliku pažnju posvetiti privatnosti i sigurnosti korisnika na svim njihovim platformama, od samog Facebooka pa do Instagrama, WhatsAppa i Messengera. Jedna od opcija važnih za privatnost su takozvane samouništive poruke, kakve je popularizirao Snapchat. Nakon primanja takve poruke, ona će se nakon nekog vremena izbrisati, tako da pošiljatelji i primatelji tekstualnih poruka, fotografija i ostalog sadržaja ne moraju strahovati da će netko kasnije vidjeti sadržaj dopisivanja. Na službenom blogu Messengera najavili su dolazak Vanish moda na Messenger Instagram. Ta je opcija prvi put spomenuta i najavljena još prije 2 mjeseca, a sada su iz kompanije najavili da je dostupna u SAD-u i brojnim drugim državama na Messengeru, dok će se korisnici Instagrama morati još malo strpiti te će njima biti dostupna uskoro. Kao što i samo ime kaže, s ovom će opcijom poruke nestati iz razgovora, no korisnici neće morati podešavati razdoblje nakon kojeg će nestati, već će se to dogoditi nakon što su svi vidjeli poruku i zatvorili chat. Za početak, opcija će biti dostupna samo u razgovorima s jednom osobom, a naknadno se očekuje da bude dostupna i u grupnim razgovorima. Vikend pred nama bit će pretežno sunčan. Kiša nas očekuje tek u ponedjeljak, no samo prolazno. Više o vremenskoj prognozi. U nastavku dana pretežno sunčano, vjetar većinom slab jugoistočni. Najviša dnevna temperatura zraka od 13 do 18, a temperatura mora 20 celzijevih stupnjeva. Lapad, Gruž, Mokošica i Gorica 18, Župa Dubrovačka 19, Gruda 11, te Cavtat 17 celzijevih stupnjeva. Korčula 17, Vela Luka 19, Mljeti Ploče 14, Lastovo i Vid 16, te Metković 15 celzijevih stupnjeva.
Sutra kod nas djelomice sunčano, vjetar uglavnom slab. Najniža jutarnja temperatura između 8 i 13, a najviša dnevna između 14 i 19 celzijevih stupnjeva. U nedjelju opet djelomice sunčano, a u ponedjeljak prolazno na oblačenje s kišom, a mogući su i pljuskovi s grmljavinom. Utorak razvedravanje i bura. U nedjelju će zapuhati jugo, koji će u ponedjeljak biti jako do olujno. U većem dijelu dana u cijeloj zemlji prevladavat će razmjerno nepovoljne biometeorološke prilike. Moguća je smanjena koncentracija i loše raspoloženje, a veće tegobe kod reumatičara i plućnih bolesnika. Dragi gledatelji, toliko za danas u vijestima Libertas televizije. I danas i u ostatku vikenda svakako ostanite uz naš program, ali pratite nas i na društvenim mrežama i na Libero portalu. Hvala na pozornosti. Doviđenja.